Gospodine Bošnjak, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Ritam dana. Dobar dan i vama, hvala lijepo na pozivu. Evo, kada se govori o zdravstvu, često se spominju i neki financijski problemi. Pa evo, što se tiče Zavoda zdravstvenog osiguranja, kako je stanje tu što se tiče financija? Pa, nažalost, to je tako. To je naša svakodnevica i naše okruženje, naše okolnosti u kojima funkcioniramo. Sustav zdravstvenog osiguranja da je uvijek na prvom mjestu istaknuto priča o novcu, odnosno nedostatku novca, bolje reći, ali bez obzira što mi jesmo u okolnostima u kakvima funkcioniramo, činjenica je da je u svijetu uvijek gdje se god spomene zdravstvo, uvijek je jedno od prvih pitanje novca, jer ne postoji definitivno ti jedna država u svijetu koja može isfinancirati sve ono što bi zdravstveni sustav ili medicinska dostignuća mogla ponuditi, a onda naravno s druge strane i to isfinancirati. Pitanje želja u zdravstvenom sustavu su neograničena, ali u dobroj mjeri to prate i medicinska dostignuća i mogućnosti koje se mogu pružiti. Pa je to s tog aspekta tako. Međutim, naravno, nas ne zanima sigurno drugi dio o kojem govorim, nego naša zbilja gdje se traži financiranje tog najosnovnijeg dijela zdravstvene zaštite i naravno stremljenja prema višoj razini kvalitete, što se danas nudi i s aspekta kadra i s aspekta tehnologije. I naravno mi tu onda susrećemo sa velikim poteškoćama u smislu financiranja svega toga što bi objektivno medicina mogla pružiti. Evo, jedan projekt kojim vi pokušavate poboljšati zdravstveni sistem jeste projekat integrativne zdravstvene zaštite. Pa evo, kao prvo, recite nam o kakvom je projektu konkretno riječ. Integrirana zdravstvena zaštita je, pokušavam to definirati što je moguće jednostavnije i kraće. Integrirana zdravstvena zaštita je zdravstvena zaštita koja se prakticira u našoj županiji na svim razinama, primarna, sekundarna i tercijarna, ili primarna zdravstvena zaštita, obiteljska medicina i tako dalje, ili na bolničkoj razini ide sekundarna i tercijarna, uključujući k tim uslugama zdravstvene zaštite i druga prava osiguranika. Naravno, lista lijekova je tu, pa onda ortopedska pomagala, prava na bolovanje i tako dalje. Sve, dakle, te usluge zdravstvene zaštite i ostvarivanja prava osiguranika koje ih pripadaju, uvezano u jedan jedinstveni sustav, upravljano s jednog mjesta. Evo, to bi u najkraće mogli definirati kao integrirana zdravstvena zaštita i to naravno treba pratiti i prati razvoj integriranog zdravstvenog informacijskog sustava, bez čega i bez kojeg, dakle, nije moguće niti zamisliti ni razmišljati o nekoj integriranoj zdravstvenoj zaštiti. Ovaj projekt provodi se već neko vrijeme u našem kantonu. U kojoj je on trenutno fazi, kako ide? Da li ste zadovoljni njegovim provođenjem? Dakle, to je projekt koji se sadrži od više projekata i mi ih promatramo kroz više projekata, a ne kao kroz jedinstven projekt integrirane zdravstvene zaštite. Kroz više projekata zato što smo smatrali da je to jedino moguće tim pristupom doći do onoga što u konačnici želimo. Osnovni projekt u ovome pravcu djelovanja jest integrirani zdravstveni informacijski sustav. Mi smo taj sustav razvili na razini primarne zdravstvene zaštite u svim segmentima u kojima je to potrebno i sada idemo s tim razvojem prema bolnicama. U bolnici, općoj bolnici Konjic već funkcionira na određenoj razini i radimo integriranje informacijskih sustava sada u bolnicama, Kliničkoj bolnici Mostar i uskoro u Regionalnom medicinskom centru dr. Safet Mujić. Nakon integriranja tih informacijskih sustava u bolnicama sa IZIS-om, mi ćemo moći onda uključiti u taj jedinstveni projekt i bolnice, odnosno, dakle, primjenu takozvanog DRG-a. Nakon toga, već sad paralelno radimo i na uključivanju u IZIS i prava na bolovanje, prava na ortopedska pomagala, a lijekovi su već odavno integrirani u ovaj sustav. Nakon završetka ovoga dijela o kojem govorim, ili bar u prvoj fazi, mi ćemo moći govoriti o integriranoj zdravstvenoj zaštiti primijenjenu u praksi.
Evo, kada govorimo o distribuciji markica, one su počele 15. decembra, nešto ranije nego inače. Pa šta je razlog tome? Pa, htjeli smo izići u susret osiguranicima da, s dva aspekta. Prvo, da rasteretimo u određenoj mjeri koju možemo one gužve i redove koji će se dogoditi odmah poslije nove godine. A onaj ključni razlog, osim ovoga, jeste u tome da osiguranici koji će trebati već 1., 2., 3. ili 4. siječnja zdravstvenu zaštitu, da već imaju kod sebe premiju zdravstvenog osiguranja i ne moraju dolaziti u nekakve probleme vezane uz plaćanje participacije ili ne. A recimo da ta prva 2, 3, 4, 5 dana u početkom godine je moguće iz koje kakvih razloga možda nisu u mogućnosti pristupiti područnom uredu ili nekom mjestu gdje se može uzeti premiju zdravstvenog osiguranja, to ne rješava. Znači, zato tih 15 dana prije, a onaj tko očekuje da će trebati liječničku pomoć, može dakle u tih 15 dana prije se osigurati s te strane. Evo, u nekim kantonima određene skupine osiguranika su oslobođene plaćanja, pa da li u našem kantonu možda postoje određene grupe koje su oslobođene ili ipak svi plaćaju U našoj županiji funkcionira skupštinska odluka skupštine naše županije o premiji zdravstvenog osiguranja i mi kao zavod je primjenjujemo. I primjenjivat ćemo je sve do tada dok skupština tu odluku ne promijeni i donese neku drugu. Kad govorimo o nekoj drugoj odluci, onda je to odluka kojom će ova skupština, kad ona odluči ili kad bude prilici to riješiti, donijet će odluku o usklađivanju naše prakse vezane uz primjenu premije zdravstvenog osiguranja sa odlukom parlamenta federacije o paketu osnovnih prava koja je donesena 2009. godine. Ta odluka o osnovnom paketu prava osiguranika je oslobodila određene kategorije naših osiguranika od plaćanja participacije, pa time znači i od premije zdravstvenog osiguranja. E sad, kad će to skupština donijeti, na koji način, kako, ja ne mogu o tome komentirati, onda kad to bude, zavod će to primijeniti. Još uvijek, znači, funkcionira odluka iz 2006. godine koju je skupština donijela tada. Evo, za kraj našeg razgovora da nam kažete da li možda u budućnosti možemo očekivati neke promjene u zdravstvenom sistemu Hercegovačko-neretvanskog kantona. Pa evo, ja sam već govorio o nekim promjenama. U velikoj mjeri će to osjetiti osiguranici. Sad smo u razvodu, su izvedbi projekta vezan uz elektronsku zdravstvenu iskaznicu. Sigurno će u velikoj mjeri olakšati osiguranicima pristup zdravstvenoj zaštiti. Zatim uvođenje ovoga DRG-a koji će u velikoj mjeri uvesti, da kažem tako, više reda u pružanje usluga zdravstvene zaštite na bolničkoj razini, eto, u smislu naručivanja i rasterećenja u čekaonicama ili na pružanje usluga zdravstvene zaštite s te razine. S druge strane, to će menadžmentima zdravstvenih ustanova, odnosno bolnica, pomoći u velikoj mjeri u kontroliranju i nadziranju, pa i podizanju kvalitete usluge zdravstvene zaštite, kao što će moći i pratiti kvalitetu, naravno, osobno po liječniku koji određenu uslugu pruža. Tako da će to nedvojbeno dovesti do podizanja kvalitete usluge zdravstvene zaštite u bolnicama i rasteretiti čekaonice, odnosno uvesti više reda u to kad ste vi naručeni, kad ćete doći, kod koga ćete doći itd. Gospodine Bošnjak, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vam.